Evo, mi odradili svoje 9 godina za redom uspješno srednjoškolsko prvenstvo. Dakle, naše djevojke su 9 godina neporažene u Europi. To je 9. naslov hrvatskih prvakinja srednjoškolskih. Tome još treba dodati jedno prvo mjesto na Europskom prvenstvu 2007. Treće mjesto na prvenstvu svijeta 2010. i drugo mjesto na prvenstvu svijeta 2012. Dakle, skor je negdje 160 i nešto naprema 2, što je fantastičan skor. Je li bilo očekivano? Pa nije, mi smo začekivali, nadali se da bi to moglo tako biti, makar u stolnom tenisu čovjek nikad nije siguran. To je ipak sport u kojem 2 i 2 ne moraju nužno biti 4. Djevojke su fino odradile, ujutro prvi meč smo igrali finalistice, današnje i njih. Bilo je malo nefiziološko vrijeme, u 7 sati doći u dvoranu igrat, a sad popodne u finalu su moje djevojke izvrsno odigrale, bez izgubljenog seta, glatke, 3 pobjede po 3-0. Evo, mi smo već odavno vani, a drugi se bore u svojim finalima i boljima za 3. i 4. mjesto. Ja mislim da je sad bilo red da i naša Matea nešto kaže kako se ona osjeća, jer je odlično igrala danas. Recite. Osjećam se vrlo zadovoljno i veselo. Odigrala sam jako dobro i svaka čast i mojim kolegicama na odličnoj igri i našoj trenerici Ivani Malobabić i našem dragome ravnatelju Martinu Tinu Časlu.